Povodom pete obljetnice smrti velikog glumca Predraga Vušovića Pređa, u ponedjeljak je u atriju Palače Sponze otvorena izložba Pređu spomen, koju je pripremila umjetnica Jagoda Bujić. Izložbe fotografija Mare Bratoš, Pokret i ekspresija i Dejana Stokića pod nazivom Sjećanje jedne mladosti otvorene su u srijedu u Lazaretima. Riječ je o dvijema izložbama koje su tematikom možda različite, ali ih itekako povezuje fotografski zanos autora. Nakon odgode koja je potrajala više od mjesec dana, novoizgrađena AC Marina Veljka Barbijerija u Slanom u srijedu je otvorena za sve nautičare. Time je investicija vrijedna ukupno 60 milijuna kuna privedena svrsi. A AC je nakon 26 godina dobio prvu novu marinu na Jadranu. Mladi dubrovački slikar Pietro Boban, koji je završio akademiju u Zagrebu i slikarstvo se bavi još od djetinjstva, u četvrtak je u galeriji Dulčić Masle Pulitika otvorio svoju izložbu pod nazivom Prijatelji. Legendarni sastav Rundek Cargo Trio u četvrtak je ponovo pružio neopisive trenutke vjernoj dubrovačkoj publici. Na ljetnoj pozornici benediktinskog samostana na Lokrumu izveli su dobro znane stare hitove te pjesme s novog albuma Mostovi, očaravši i posve raspametivši zaljubljenike u njihov jedinstveni glazbeni stil. Konoba Maestral Stone pobjednik je turnira na Male Barice Dubrovnik Kup. U finalu na igralištu osnovne škole Ivana Gundulića konoba Maestral Stone sladala je sa 3-0 brkate slonove, te tako postala prva momčad koja je uspjela obraniti naslov pobjednika turnira Dubrovnik Kup. Humanitarna zabava na kojoj se ispijao mojito sinoć su na Porporeli uživali i domaći i turisti. Dio prihoda od zarade donirat će se Azilu Žarkovica. Danas slavimo Dan pobjede i domovinske zahvalnosti. Sjećajući se onih koji su zaslužni da danas živimo u demokraciji i slobodi, na Boninovu su položeni vijenci i zapaljene svijeće.